nekoliko razloga. Prvo, vidim da su ovdje oba dvije generacije. Dakle, i generacije roditelja i njihovih genskih kopija, i profesora i učenika, i što mi je najdraže, jedni i drugi nose i martisince i starke još uvijek. Koristite mobitel u prometu. Ne koristite mobitel u prometu, ne koristite ni slušalicu u prometu. Budi kao hobotnica, nemoj koristiti mobitel u prometu. Budi kao hobotnica, nemoj koristiti mobitel u prometu. Evo, dragi moji, ja sam isto shvatio da je hobotnica nekad inteligentnija od mene i pridružio se ovoj divnoj i hvale vrijednoj akciji koja će nas ipak malo podsjetiti da svi ovi gadgeti, sve ovo što imamo oko sebe, ipak nisu sami po sebi dovoljni. Još uvijek smo mi samo ljudi, trebamo što više jedni s drugima komunicirati i naravno paziti na sebe i na sve oko nas. Na način da ne nosimo slušalice kad hodamo, kad smo u prometu, kad prelazimo željezničku prugu i ovo, da se ipak pogledamo u oči, malo popričamo i gledamo zajedno da li vlak dolazi ili auto. To bi bilo pametnije. Hvala vam. Dobro, u svojoj biti ja nisam protiv korištenja mobitela za vrijeme vožnje, nego sam za to da se radi na siguran način, uvažavajući sva moguća tehničko-tehnološka dostignuća. Pravi sam majstor u tome, budući da godišnje vozim preko 300 sati, potreba posla iziskuje povremeno telefoniranje, ali to pokušavam raditi na siguran način. Bogu hvala, do sad nisam imao ni jedan udes, nastojat ću da tako i ostane, ali naglašavam, uz nova tehničko-tehnološka dostignuća to je moguće. Ljudi, hvala vam svima još jednom od srca što ste došli. Nadamo se da je ova akcija uspjela. Dakle, jedna lijepa kombinacija i glazbe, i starih i mladih i sve to skupa. I sad smo se odlučili da ćemo uključiti još puno umjetnika u ovakve koncerte. Dakle, nadam se da će nam se pridružiti i mnogi stand-up komičari. Biće nekih kazališnih predstava, imat ćemo cijelonoćni show zajedno sa ovom hvale vrijednom akcijom našeg security gurua. Dakle, i edukacija, i dobra glazba, i odlična zabava. Hvala vam puno što ste tu.